sad kažeš na Jokića? pa mislim nevjerojatno nevjerovatno da je, da, je, da je na taj način ovoga u biti izdominirao cijelu ligu i kažem opet to, to je pokazatelj da, da je sve moguće dečko koji nije ekstra, ekstra eksplozivan dečko koji nije ne znam bio projektiran koji nije bio prvi pik drafta je došao do toga s nekim svojim radom s nekom svojom inteligencijom došao do da bude najbolji na svijetu ne da bude jedan od nego oni trenutno najbolji na svijetu zbog zbog te neke intelekta košarkaškog koji izumire već polako jer ti se sve gleda ajmo ko može više skočiti, ko može brže trčat a opet gledamo da ti ljudi koji nisu prebrzi, preatletični dominiraju, jel? I kažem, sve je manje tih sve manje takvih igrača. Ja evo sa aspekta trenera sad gledam, ja sebe opet stavljam u neku onu old school generaciju di bez glave nisi mogao igrati. Mm -hmm. Danas je veliki problem, veliki problem to razumijevanje di, di ovoga, eh, to nadigravanje. Opet govorimo o to nečemu gdje ljudi nisu vani, di, di ne igraju ove špekule, gdje ne igraju ovog e, policajca i lopova, nek' radu trešnje i gdje moraš razmišljati, jel? Tu je sad sve tim klincima već sve napravljeno. Tako da, to sa Jokićem je fenomen koji ovoga, e, potvrđuje da, da je sve moguće i jako mi je drago je da je jedna takva franšiza koja, koja nije imala neke ekstra ne, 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 ne. zvijezde i znači i ta, ta Amerika koja koja gleda da uvijek ima neke ekstra zvijezde koje vrište da mogu napraviti neke brendove od njih, ali za nas košarkaše, košarkaške trenere i ljude koji, koji su u košarci je jako bitno da je jedna organizacija koja je ostala dosljedna, koja nije mijenjala trenera, koja je dovodila planski, koja je to je znači koja je njemu godinu, pet peta, šesta, ja mislim, da. U, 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 u istom klubu. I, i, I ta generacija igrača u kojoj niko ne skače po ničemu, koji su svi i, i normalni i, i, i skromni koji, koji ne, ne twitaju i ne znam... Nemaju neke ne snimaju se s pištoljima tako i tako, <laughs> kao moranti, i znači, da, da. Ta, ti, ti ljudi su usvojili naslov i to je jedini pravi put. Jel? Stvarno mi je drago zbog, zbog, zbog njih i, i ove godine sam imao šanse. Sam bio na, na ljetnoj lizi u biti prošle mm -hmm. sezone sam upoznao jednog od trenera tamo i, i u biti jako skromno razmišljanje kako su oni vidjeli tu franšizu i kako gledaju na to i, i bilo im je jako drago svima u biti da, da nije uspjela, ne znam, ovo Durant mijenjanje klubova, pa, pa Lebron klub dovodi jednog, drugog, trećeg, jel, da, da se može tako da. osvojiti, jel? Tako da, da, da svaka čast i kažem neki, neki pokazatelj u kojem se smjeru treba ići. Na kraju krajeva, jel? Ali šta misliš sad, jel ovo s Denverom bila slučajnost, odnosno jel bi mogla sada ta dinastija kao i Jokić, Mari e, i, i iduće sezone, bez obzira na ovu konkurenciju sad šta, šta bi mogla biti po, po ostalim klubovima? Jer vidim da bi i Chris Paul mogao preći. Da. ovoga, tak da... Dobro, Chris Paul se nije pokazao baš da, da, da. u tom play-offu dođe da, da pobjeđu, ali sigurno da sad će biti puno tih opet Rošada, Tradova, novi vlasnik tu, novi vlasnik tamo, opet će se tražiti neka velika trojka zvijezda da, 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 da osvoje. Uh, Denver je relativno mlad, znači ekipa koja je u najboljim godinama, opet... To je veliki broj utakmica i jako, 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 jako ozljede kreiraju konačan rezultat. Opet taj Adetu da nije imao problema s ozljedama, ko zna šta je bilo i ove sezone. Koja je isto franšiza, koja je vrlo slična ovoj, gdje nije gdje nije neka ekstra, uh, ekstra zvijezda, gdje nije neka razvikanost, nego u biti ljudi koji, koji grade i koji, koji rade u košarkaškom smjeru. Tako da Teško reći, znaš, i teško da će više biti onoga kao što je bilo Kobi, Šakil, ne znam, takvih nekih dinastija koje mogu dominirati 4-5 godina u kontinuitetu.